Evo, startala je prva utrka. Brojem 93, evo Krešimir Hartl odmah na čelu utrke. Trojica hodača, trkači Agrama. Krešimir Hartl je prošle godine bio drugi za mlađe juniore u utrci mlađih juniora, iako kadeta, da evo hoda 16-18 tu dionicu na prvenstvu u Zagrebu, a sada evo od početka u vodstvu utrke za mlađe juniore na 3000 metara. Drugo i treće mjesto, hodači također Agrama iz Zagreba sa startnim brojem 100 je Bruno Di Giusto, kategorija mlađi kadete, nacije za mlađi juniore, i Claudio Strahonija. Di Giusto ima bolji rezultat, prijavljen 18.07. A Strahonija 21.00 od prošle godine.
Severan 93, bez promjene, Krešimir Hartl, Agram Zagreb, 2002. godište. Prošle godine je kadet, ove godine je prva godina mlađi junior, ima još 200 metara do prolaza na 2000, tada će mu ostati još kilometar do cilja. Suci pomno prate, dakle dvije tehnike su, dvije greške su moguće, hodanje u svinuta koljena ili oba dva stopala u zraku. Po novim pravilima ovdje boks za zaustavljanje, a trkači mogu dobiti, odnosno hodači, do tri opomene, tako da dobili opomenu, to se vodi na posebnom panoru i onda imaju ovaj jedan prostor za zaustavljanje na određeni broj sekundi. Tamo zajedno hodaju Claudio Strahonija, također 2002. godište, sa brojem 103, i Bruno Di Giusto, on je još uvijek kadet. Prva godina kadet, lani je hodao za mlađe kadete u Zagrebu, Bruno Di Giusto. iznosili najbolji rezultat Harfla, sada je, evo, to sporija utrka, ovo je prvenstvo Hrvatske, ide se na plasman, tako da Harfl ima još jedan krug, treba pričekati službene rezultate, izvješće sudaca, a trojicu najboljih, ako bude sve u redu, pozvat ćemo na proglašenja koja će se odvijati odmah čim stignu službene rezultate, dakle ovdje na postelju koje je spremno, a spremne su medalje Hrvatskog atletskog saveza. Ivica Šola kao tajnik i trener AŠK Zadra ovdje koordinira, tako da je tu i Katarina Gašparović zadužena za medalje Hrvatskog atletskog saveza koju ćemo dodijeliti najboljima na ovom prvenstvu. Strahonija 103, Bruno Di Giusto startni broj 100, imaju još jedan kruga sa brojem 93, još 50 metara do cilja. Krešimir Hartl, koji će biti prvi pobjednik prve utrke pojedinačnog prvenstva Hrvatske u hodanju na stazi za sve kategorije. Na kraju natjecanja imat ćemo utrke u trčanju. Evo, čestitke Krešimir Hartl, to utrka na 17.06. Neslužbeno vrijeme za Hartla, vrijeme još radi za Strahoniju i za Di Giusta koji zajedno hodaju, a Krešimir Hartl, evo, sada će se malo odmoriti, neka bude u blizini, molimo sve trenere, dakle neka atletičari koji osvajaju medalje budu u blizini, jer će odmah doći rezultati obrade podataka ovdje iz Aska i Splita, gdje će nam onda moći pozvati ćemo onda trojicu najboljih i tri najbolje za postolje za dodjelu medalja. Očekujemo ulazak u cilj i druge dvojice hodača, također člana Agrama iz Zagreba koji su ovdje imali i na ovom prvenstvu najviše prijavljenih, 19 u muškoj konkurenciji, 16 u ženskoj, za sada evo tri njihova člana.
hartuju već u cilju, a vidjet ćemo ko će biti bolji, brži, spretniji, David Runodi Giusto, koji ima bolji prijavljeni rezultat, i Niko Audio Strahonija, također je to spora utrka. Pa očekujemo ulazak u cilj. Treba provjeriti izvješće sudaca sa kontrolnih punktova, da li imaju neke opomene, ali za sada u ovoj prvoj utrci niko nije bio u boksu za zaustavljanje na kaznenim sekundama, tako da još jednom molimo sve atletičarke, sudionike, bilo hodanja, bilo trčanja, dakle treba proći kroz prijavni centar. Za sada očekujemo start Lane Švarbić, Zane Ređebašić, Marine Lukač i Rite Rožman, a evo nam zajedno u cilj Di Giusto i Strahonija. Evo, elektronika iz Splita će imati sad jedan foto finish, ali ne sumnjamo da će to razriješiti, tako da za sada troje imamo u cilju, 17.06, 68 je...